pričam ti svaki dan, pod bilim dugnom biju, naš Kuzma i Damjan. Fažana pisto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i Ferali. S tobom su u mom srcu sve sviće i Ferali. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Kronike općine Fažanovu koje večeras donosimo. Nastavljeni radovi na izgradnji multimedijalnog centra. Uskoro započinju radovi na rekonstrukciji komunalne infrastrukture u starogradskoj jezgri Fažane i Šuridi. Načelnica Ada Damjanac reagirala na pisanje jednog lokalnog portala o davanju u zakup fažanskog hostela osobi koja je pravomoćno kažnjavana. Povodom Dječjeg tjedna i Međunarodnog dana starijih osoba, načelnica upriličila prijem za najmlađe i najstarije stanovnike općine. Obilježen dan Fažanske župe. Više o najavljenim temama u minutama koje slijede. Kako je bilo najavljeno, ovih su dana nastavljeni radovi na izgradnji novog multimedijalnog centra u bivšem prostoru Zimskog kina Plompa, koji su bili obustavljeni zbog izmjene idejnog rješenja projekta, kojim se za razliku od prvotnog nastojalo što više iskoristiti postojeći prostor, o čemu nam je više rekao donačelnik Radimir Korać. Izmjena projekta je bila ta da smo mi izvan Bine prije imali po starom projektu zapravo zrak. Šteta je bilo to napraviti zrak, nego smo taj dio koji je bio dosta visok iskoristili da dobijemo još jednu dvoranu koja će biti za društvo naša djeca, za sve ostale udruge i jednostavno smo to pogodili. I izrađivači plana su se s tim složili, bit će ulaz s jedne i s druge strane, ne mora biti ulaz kao što je bio prije planiran odnutra i planirali smo u tom dvoranu, u toj novoj multimedijalnom centru, da bude jedan mali bar, da budu jednostavno kad ljudi dođu na bilo koja događanja, pa moraju imati negdje gdje će moći sjest, popiti si kavu, popiti neki sok, popiti bilo šta, to smo planirali i tim dijelom. A manjkavost prijašnjeg projekta je bio taj što nisu bili planirani mnogi oni tehnički dijelovi koji su trebali biti. To je sad sve ispravljeno na zadovoljstvo i zadovoljni su i izvođači radova i naši nadzorni organi koji su dali te primjedbe. Sad je to sve ispravljeno, projektanti su napravili dobar projekat i idemo dalje. Počeli su radovi, trebalo je biti gotovo do 31.12. ali nećemo više govoriti kad će biti gotovo, bitno da se počelo raditi, sredstva su obezbijeđena i nadamo se da će sad biti sve u redu. Nadzorni organi to kontroliraju se kako treba. Izvođač je kooperant Đurkina, to je Vladimir Gortan. Vrijednost investicije je 3.150.000 kuna, a njenom realizacijom općina će dobiti i nasušno potreban polivalentan prostor koji će osim za udruge biti namijenjen za sve vrste kulturno-umjetničkih događanja, od izložbi, književnih večeri, kazališnih predstava, prezentacija, a ljeti će se u njemu održavati i ljetno kino. Uskoro bi trebali krenuti radovi na rekonstrukciji fekalne odvodnje u starogradskoj jezgri Fažane. Počet će za cirka 10 dana. Dobili smo sredstva od Hrvatskih voda, investiciju vodi Herkulanea, jer je Herkulanea dobila ta sredstva Hrvatskih voda. Radi se rekonstrukcija fekalne odvodnje u ulici, ovdje gdje se sad nalazimo, Viktora Cara Emina, u Zorzijevoj ulici. Negdje 230 metara je dužina tih poslova koji se moraju odraditi. U isto vrijeme potenciramo da isto vrijeme se u te kanale stavi i struja, da se stavi i voda sa vodovodom, sve što dogovorili i dobili smo ta sredstva, da se stavi HT i da se stavi i plin. Znači to su nam sad razgovori koje vodimo s njima već kad se rade ti poslovi i to bi bila investicija koju bi odnijela općina Fažana. Grubo vrijednost tih radova je negdje na ovom dijelu ovdje je vrijednost negdje oko 2 milijuna kuna. Evo, hoće li onda biti kompletirana starogradska jezgra Fažane što se tiče fekalne i oborinske kanalizacije? S ovim se rješava ovaj dio i onda je starogradska jezgra s ovim dijelom riješena. S time da ovdje se ne stavljaju nove ploče, nego su ove ploče, kamene ploče koje jesu, kameno popločenje, se dižu te ploče i stavljaju se iste kamene ploče, tako da ne bi bilo nezabune zašto nema novih ploča, stavljaju se ove ploče koje su ovdje. Znači ti kameni blokovi koji su zapravo i ovdje. Nadzor radova u dogovoru s općinom obavljat će konzervatorski odjel iz Pule.
Nakon višegodišnjeg odgađanja i nerješavanja nedavno su okončani radovi na premještanju kolektora fekalne odvodnje kod male zaobilaznice u Fažani. To je trajalo 5-6 godina, ono baš se kaže vuklo se kako će se to riješiti, napokon smo to riješili na zadovoljstvo i mogu spomenuti Marije Crnčić-Brajković koja je stvarno bila tu i zakinuta i ostalih stanara koji su okolo, ali smo riješili tom fekalnom kanalizacijom, novom fekalnom kanalizacijom, riješilo se jedan mali nedostatak koji je bio, s time da još mi moramo samo podignuti te cijeve, stare cijevi koje jesu, to ćemo napraviti. Inače, taj posao je zgotovljen i to je radila firma Herkulanea. Možete li reći vrijednost radova? Vrijednost je oko 40.000 kuna, još moramo te cijevi podignuti, vidjet ćemo, sad tražit ćemo ponude pa ćemo to napraviti. Planirali smo 100.000 kuna, napravili smo za 40. Herkulanea je ovdje pokazala dosta sluha i po dobrim cijenama smo to izveli. Ovih bi dana trebali krenuti radovi na izgradnji fekalne odvodnje u naselju Šurida na takozvanom kanalu K5. 5.10. bit će natječaj za tu K5, zove se K5 u Šuridi, izabrat će se izvođač radova i naše su nadanja da će se to završiti do kraja godine. Nadamo se da ćemo na takav način riješiti jedan problem koji se isto tako vuče 10 godina. Možete reći tu vrijednost radova? Gledajte, to je natječaj, ali mi smo procijenili da bi to trebalo biti negdje oko 300.000 kuna. Može li to biti donacije Hrvatskih voda? Tu je isto donacije Hrvatskih voda, jer mi očekujemo ukupnu donaciju Hrvatskih voda oko 2,5 milijuna kuna. I dobili smo takva sredstva, zahvaljujući možda i sadašnjoj vladi koja potencira taj dio, a dobili smo ta sredstva na zadovoljstvo stvarno svih građana, prvi put ovako veliki iznos koji smo dobili. Napisanje jednog lokalnog portala o davanju općine u zakup fažanskog hostela zakupcu Ivanu Vilotiću, za kojeg se navodi da je pravomoćno kažnjavan, reagirala je načelnica Ada Damjanac, ističući kako ugovor time nije sporan, te da se radi o predizbornim podmetanjima. Najprije da kažem da je žalosno čime se sve ljudi bave. Ako žele neku informaciju, općina je evo tu, otvorena je svaki dan za bilo koga što interesira. Dakle, bilo koji podatak može se dobiti pravovremeno u općini na pravom mjestu. Ova naklapanja, nagađanja zaista su bez veze, evo da kažem. Što se tiče samog zakupa hostela Amfora, točno je, raspisan je javni natječaj i na javnom natječaju javilo se nekoliko zainteresiranih osoba. Komisija za provedbu natječaja u sastavu, mogu i reći osobe koje su u sastavu, jedan djelatnik općine, 2 su vijećnika, odnosno 4 su vijećnika, 2 vijećnika SDP-a, 1 vijećnik HDZ-a i vijećnik nezavisne liste. Prema tome jedna različita struktura ljudi koja je jednoglasno prihvatila najbolju ponudu. Najbolju ponudu je dao gospodin koji je i dobio u zakup hostel, gospodin Vilotić. Po natječaju, po zakonu o natječaju za raspisivanje takvih natječaja o zakupu javnih prostora, nigdje u zakonu ne stoji da se mora tražiti potvrda da li je osoba osuđivana ili nije. Ja konkretno ne poznam tu osobu, ne poznam tog čovjeka, niti komisija ima pravo znati. Uostalom, vi se možete javiti i u Ljubljani za zakup poslovnog prostora, da li neko pita i provjerava da li ste vi osuđivani. Dakle, to je što se tiče zakona i zakonske regulative. Dokle god zakupac uredno podmiruje sve obaveze prema općini, nikakav nered, remećenje javnog reda i mira nismo primijetili, prema tome mislim da čovjek je u redu. Osim toga, ako neko treba onda se postaviti pitanje zašto je čovjek dobio u zakup, čovjek je dobio i obrt. Prema tome, ako čovjek je uredno dobio nakon toga obrt, onda valjda je sve po zakonu i propisu. Mi kao općina dužni smo dati najbolje ponuđaču. I mi smo to i napravili. Prema tome, sasvim čista situacija. A ponavljam, ako neko ima nekakvih primjedbi, postoje državne institucije, pa neka se pozabave time. Općina je sasvim regularno to napravila. Ja moram reći da je gospodin Strugar, novinar koji je pokrenuo tu lavinu, jednostavno i vršio pritisak. Bio je kod mene na razgovoru i otvoreno mi je rekao, imam i snimljeno, jer sam zamolila da li mogu snimati razgovor, otvoreno mi je rekao ako nešto ne poduzmemo oko toga, da će općinu Fažana potezati po novinama. Ako je to cilj, evo ga,
to je tu, ali mislim da onda možemo i drugačije razgovarati. Općina u svemu tomu, načelnica sigurno su čisti. Kao i ova izjava gospodina Kajina gdje se isto na jednom drugom portalu pojavio kao ne znam dušebrižnik čega. Ja sam jutros razgovarala s njim i zaista na osnovu rekla kazala da tvrdi i tumači da netko drugi stoji, nečiji drugi potpis, mislim da stvarno nema veze, da se dovodi u cijelu tu priču do načelnika vezano s mojim imenom. Načelnica je vrlo odgovorna osoba i sama donosi odluke, a iza svake odluke koju donesem, potpisujem i odgovaram, da sam rekla. Prema tome, prestanimo sa ovim niskim predizbornim kampanjama, podmetanjima, blačenjima i omalovažavanjima ljudi. Odgovorno stojim iza svega toga što sam rekla, potpisujem da sam rekla i odgovaram moralno, krivično, materijalno, kako god. Povodom obilježavanja Dječjeg tjedna koji se odvijao pod motom Ljubav djeci prije svega, načelnica Ada Damjanac primila je sredinom tjedna najmlađe iz Fažanskog dječjeg vrtića Sunce. Tom prilikom načelnica djeci i njihovim odgojiteljicama čestitala Dječji tjedan, zaželjevši im da im on bude sretan i ispunjen, a potom se u kraćem razgovoru s djecom zanimala za njihove aktivnosti u vrtiću i pripremama za školu. Nakon što im je uručila korpu s bombonima, najmlađi su načelnici poklonili slikovnicu koju su sami osmislili i izradili od kartona, budući Dječji vrtić Sunce ima status ekološkog vrtića, te su u njoj načelnici iznijeli svoje želje i očekivanja. Ma prekrasno je. Evo sad dolazimo do toga da nam svi stanovnici od najmanjih, evo vidjeli ste, poručuju što bi oni željeli u Fažani, jer su se složili da je Fažana najljepše mjesto na svijetu, a da bi ona bila još ljepša. Djeca su u svojoj ovoj slikovnici napisali i nacrtali da bi trebalo napraviti biciklističke staze, više parkova, urediti zelene površine, staviti u cvijeće i dati im još i ljepši vrtić. Dakle, zaista vrlo konkretne stvari potrebne djeci i sigurno ćemo nešto od toga staviti u program, ako ništa drugo, barem ljuljačke za iduću godinu, osim proširenja vrtića koje nam slijedi. Pa evo, ovaj tjedan zamislili smo kao sportski dan, to smo i realizirali. Želimo da se djeca u našem vrtiću osjećaju sretno i zadovoljno, poštujemo njihove želje i interese i na tome jako puno radimo. Jako smo dobro opremljeni u našem vrtiću, svaka čast i općini, našoj ravnateljici koja o tome vodi računa. Djeca zaista imaju jako puno igračka, jako puno didaktičkih sredstava. Svake godine oplemenjujemo novim igračkama, tako da djeca zaista mogu se igrati i koristiti nove predmete i materijale. Na kraju susreta načelnica je predškolskoj skupini Dječjeg vrtića Sunce poželjela da se što bolje pripreme za polazak u školu iduće godine. Osim najmlađih, načelnica je povodom Međunarodnog dana starih osoba koji je obilježen 1. listopada primila i umirovljenike s područja općine i predstavnike njihovih udruga, izrazivši pritom zadovoljstvo susretom. Načelnica je podsjetila kako općina kroz svoj socijalni program brine o svim svojim stanovnicima, od onih najmlađih do onih najstarijih. Konkretno, kada je riječ o umirovljenicima, jer imamo od toplog obroka, od pružanja usluga zlatne ruke kad je potrebno stanovnicima, do onih koji su se slabije imovinske moći da im se pomogne u nabavci lijekova, u plaćanju računa struje, ali to je i pomoć stanovnicima starije životne dobi i kroz udruge znači matice umirovljenika, sindikata umirovljenika, sportskih udruga, bočara i tako dalje. Znači da su to značajne sredstva. Ono što općina radi na razini godine je da se ne prisjećamo naših starih sugrađana samo povodom ovakvog dana, nego imamo redoviti obilazak, znači starijih, bolesnih i povodom blagdana, Nove godine, Uskrsa, ali i u redovitim terminima, dakle neovisno za nekakve blagdane, ipak ih obilazimo i to iz tog razloga da osjete da su oni pripadnici ove općine, a ne da ih se sjetimo samo na jedan dan. Hvala. Na susretu je simbolično buketom cvijeća najstarijoj fažanskoj volonterki, 87-godišnjoj Mariji Miljavac, načelnica Damjanac zahvalila na njezinom nesebičnom radu i pomaganju potrebitima. To je za mene veliko iznenađenje.
Ovaj buketić ni meni mali, nego je jako veliki. Nemam riječi zahvale da se svima zahvalim koji su mi tu veliku radost dali. Timotej Pejn, zamjenik koordinatorice za socijalni program općine, podsjetio je kako općina broji 1200 umirovljenika organiziranih u 2 udruge koje su veoma aktivne na području kulture, sporta i zabave. Osvrnuvši se na socijalni program, kazao je kako je on do sada na svim vijećima prolazio jednoglasno, što je smatra dokaz kvalitetnog rada. Ono što umirovljenicima u Fažani nedostaje jest prostor za njihove aktivnosti, no nadaju se da će preuređenjem bivše plompe doći na svoje. Osim toga, u planu je za 2. godinu i izgradnja bočališta. Povodom 26. rujna, na dan kada crkva slavi Svetog Kuzmu i Damjana, čija imena nosi i Fažanska župna crkva, svečanim misnim slavljem obilježen je Dan župe. Središnje misno slavlje, tijekom kojeg je bilo riječi o povijesti Fažanske župe te životu i djelu dvojice braće svetaca, predvodio je biskup u miru, monsignor Ivan Milovan. Fažanska je crkva jedna od 6 crkvi u Istri posvećenih Svetom Kuzmi i Damjanu, jedna od najstarijih, a uz to je i župna. Valja pritom istaknuti kako je vrijeme formalnog početka župe, njen teritorijalni opseg i njen ustrojbeni status teško odrediti, posebice u ono doba kada je ušlo u sklop ravenskog feuda Svetog Apolinara u 6. stoljeću. No da je Fažanska zajednica bila dobro ustrojena svjedoči isprava cara Konrada II. Iz 1028. kojem se zajedno sa drugim susjednim naseljima najveći dio Fažane kao posjed dodjeljuje pulskim biskupima, dok je tek manji dio formalno do 1185. ostao posjedom ravenskog Svetog Apolinara. Međutim, obzirom na intenzivnu dogradnju i proširivanje sakralnih objekata, posebice kompleksa crkve Svetog Kuzme i Damjana, za pretpostaviti je da je Fažanska župa utemeljena u 10. ili 11. stoljeću, možda upravo te 1028. kada je preuzimaju pulski biskupi. Subraću svećenici, poštovana gospođo načelnice, gospođo ravnateljice škole, dragi pjevači, školarci, dragi župljani i svi okupljeni. Koncem mjeseca rujna svake godine ova župa Fažana uvijek radosno spominje, evo do danas, od davnih vremena, od svoga osnutka, slavne mučenike i svece, liječnike Svetoga Kuzmu i Damjana, koji su dali svoje svjedočanstvo vjere u onom najokrutnijem Dioklecijanovom progonstvu kršćana, 300. godina kada je stradala Sveta Eufemija iz Rovinja. Jedna od njih nije zaista ozdravila. Osim središnjeg misnog slavlja, u sklopu proslave Dana župe u Fažani je održana i duhovna obnova koju je vodio velečasni Jeronim Jokić, župnik iz Marčane. A prigodni program druženja župljana održan je u subotu 29. rujna. Poštovani gledatelji, ovime smo došli do kraja naše večerašnje emisije. Ostanite i dalje uz program TV Novi, jer u nastavku slijedi emisija u uređenju interijera Dom 2. A do idućeg izdanja Kronike općine Fažana za 14 dana u isto vrijeme. Doviđenja. Srićan ti svaki dan pod bilim tugnom diju, naš Kuzma i Damjan, Fažana Hristo moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i ferali, s tobom su u mom srcu sve sviće i ferali.